Protiv Slovenije naši odbojkaši pružili su zapaženu partiju u meču koji je, kao i protiv Nizozemaca, trajao u 5 setova. Hrvatska je ovog puta dobro otvorila susret, dobila prvi set, Slovenci se tada vraćaju, slijedi izjednačenje na 1-1, a onda opet vodstvo Hrvatske koja je, kao i u prvom setu, u trećem slavila s 25-22. I od onda kao da je pala igra momčadi izbornika Rade Malevića. Slovenija četvrti set dobiva uvjerljivo s 25-11, a u odlučujućem petom slave s 15-8. Slovenci su tako na najbolji način uzvratili Hrvatskoj za poraz koji su doživjeli u prvom njihovom međusobnom omjeru u Osječkom gradskom vrtu prije par mjeseci. Unatoč porazu, hrvatska odbojkaška reprezentacija pokazala je velik potencijal, jer većina od igrača po prvi put je nastupila na ovako važnom turniru. Kada steknu dovoljno iskustva od hrvatske muške selekcije, puno se može očekivati u budućnosti. A za kraj svakako treba pohvaliti publiku u gradskom vrtu, koja je prepoznala ovaj važan događaj za hrvatski sport. Tribine su bile ispunjene, posebno protiv Slovenije, a nije izostala ni glasna podrška i korektno navijanje.